Nagradu Porin za producenta godine predstavlja rock kritičar, publicist, novinar, dijete rock generacije 60-ih. U smokingu kupljenom u Hollywoodu najjača spona Hrvatske s glazbenim globusom. Dame i gospodo, izravno iz New Yorka, Dražen Vrdoljak. Dobro večer. Moje prezime je Vrdoljak. Do prije nekoliko minuta bio sam Dražen, a sada možete me zvati Porinko. Ranije tijekom ove svečanosti nagradu Porin dobili su za najbolju instrumentalnu pop rock izvedbu Ti i ja, Miroslav Sedak Benčić. Za najbolji domaći videoprogram, koncert u Hrvatskom narodnom kazalištu Dalibor Soldatić, redatelj. Za najbolju opremu albuma Ivan Piko Stančić. I za najbolju instrumentalnu izvedbu klasične glazbe Zagrebački solisti. Ja sam u tijeku svoje karijere producirao jedan album, pa mi je osobito zadovoljstvo da mogu pročitati nominacije za producenta godine izvan klasične glazbe. A nominirani su Duško Mandić za Ljubavne priče, Prljavo kazalište za Lupi petama i Stipica Kalođera i Arsen Dedić za Tihi obrt. A producent godine je Stipica Kalođera i Arsen Dedić za Tihi obrt. Stipica će primiti nagradu i za Arsena. Zahvaljujem u svoje i Arsenovo ime specijalan pozdrav i zahvala Revijskom orkestru glazbene produkcije Hrvatskog radija sa dirigentom Nikicom Kalođerom i tonmajstorom Radanom Bosnerom. Hvala lijepo.